baš poručio da što se Zagreb više bude više petlja unutarnja pitanja ili vrši pritisak, da, da će oni biti sve tvrđi. Poručio je ne i dosta je Zagreb. Da, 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 ne može on biti tvrđi. Dakle, on je ukrao nešto i to drži kao, kao kirjanja, kao ono, baja patak. Dakle, to drži u sefu i ne da. Jer on gubi, u slučaju pravednog rješenja, on gubi sve. On ne može više biti član predsjedništva. Bakir može. Bakir igra drugu vrstu igre. Dakle, Bakir igra drugu vrstu igre. Komšić i to jedno društvo koje je, to je koordinirana bošnjačka priča, da se ne bismo lagali, dakle, igra na hrvatsku slabost brojeva. Hrvata nema dovoljno. I to, i dakle, oni nisu nacionalna manjina, ali im se mora pružiti zaštita. Kakvi su da europski standardi? Je li europski standard da Šveđani na otocima ispred Helsinkija imaju praktički ono, dakle imaju status poseban. Poseban, zato što su Šveđani, govore drugi jezik, imaju drugčije običaje, dakle nacija su, narod su i nacija su. Ajmo to ukinuti. Mislim, to je vjerojatno nekakva ono primitivna metoda, ne? Jer se naše zahtjeve tretira kao seljačke, primitivne, zaostale, moram koristiti ovakav rječnik da uopće se shvati, da vi ste nekakvi zaostali tipovi, a Komšić koji krade, već godinama krade. I ja sam nasjeo na to prije 12 godina, ali samo tada, i samo jedno. Nakon toga govorim, nije fair, nije fair, nije fair, izazvat ćete revolt i sad dolazimo do toga. Još jednom upozoravam, dakle, potez na koji se sprema Hrvatski narodni sabor, ne HDZ, koji jedinstveno izlazi na izbore. Čović je rekao da neće uopće biti kandidat na izborima. Čović je kao problem. Evo, nema ga. Oni izlaze s rješenjem koje će, točno se čita iz njihovog priopćenja. Već mjesecima to tamo stoji. I jučer je ponovljeno, idu na posebnu vrstu samouprave koja će biti praktički izvan državno-pravnog sustava Bosne i Hercegovine. I to vrlo lukavo sročeno u okviru mogućnosti udruživanja i konsocijacijske demokracije u BiH. Čak nije protuustavno. Ali na to ćemo opet imati reakcije da smo, da komadamo Bosnu i Hercegovinu, da smo šovinisti. Gledajte, ja ne znam, mislim, ovi ljudi me tu nisu doživjeli kao šovinista. Možda kao budalu, ali kao šovinista ne.